Danas svi znamo da je jedini planet u Sunčevom sustavu na kojem postoji život upravo naš planet. Ipak, postoje brojne teorije kako je nekada na nama susjednim planetima postojala voda, te se u tom periodu možda mogao razviti neki oblik života. Vjerovatno ste već čuli brojne teorije o Marsu u kojima se navodi kako je tamo postojao život, a i sam internet je pun fotografija sa Marsa za koje neki tvrde kako prikazuju znakove napredne civilizacije na Marsu ili možda ostatke nekog stvorenja. Ipak, manje je poznata teorija da je na Veneri nekada postojala voda, tako da hajde da pogledamo koje su šanse da je na nama susjednim planetima nekada postojao život. Pošto sam vidio da veći broj mojih gledatelja zapravo nije pretplaćeno na moj kanal, zamolio bih vas da sada ostavite like na ovaj video, pretplatite se na kanal i kliknete zvonce. Venera. Prema ljudskim standardima na koje smo navikli, nije lijepo mjesto ni za izlet ni za život. Za planetu nazvanu po rimskoj božici ljubavi i ljepote, nije ni približno lijepa s obzirom da se metal topi od vrućine. Ipak, kao što i Zemlja nije oduvek bila gostoljubiva kao što je sada, tako ni Venera nije oduvek bila užareni planet. Iako je danas Venera pakao u pravom smislu te riječi, pošto temperature idu i do 462 stupnjeva Celzijusa, nije oduvek bilo tako i neki naučnici vjeruju da je u svojim počecima Venera mogla podržavati život. U novim istraživanjima, naučnici govore o tome kako je drevna Venera nekada mogla podržavati život u okeanima tekuće vode, sve dok sav život nije nestao pre oko 700 miliona godina. Kako kažu Michael Way i Anthony Delgenio sa nasinog Goddard instituta za istraživanje svemira u New Yorku, njihova je hipoteza da je Venera mogla imati stabilnu klimu milijarde godina, te je moguće kako je određeni događaj odgovoran za transformaciju iz zemaljske klime u paklenu toplu planetu kakvu danas vidimo. Rezultati istraživanja sugeriraju da je drevna Venera mogla imati tekuću vodu sa umjerenim površinskim temperaturama na planeti od 20 do 40 Celzijevih stupnjeva. Naravno, i to nije baš neka ugodna temperatura, neki izvodi kažu kako je temperatura išla i do 50 stupnjeva Celzijusa, što nije baš ugodno kao što je nama na Zemlji, ali opet puno bolje od trenutne površinske temperature od preko 400 stepeni koja topi letelice koje sletaju na Veneru. Dobro, možda ne baš bukvalno. Zbog toga se danas retko šalju letelice na površinu Venere, zadnja koja je sletela bila je sovjetska letelica Vega 2, koja je na Veneru sletela u decembru 1984. godine. U malo prepomenutim uvjetima koji su možda bili prisutni na Veneri pre nekoliko milijardi godina, možda se mogao razviti mikroskopski život. Šta je, mislio si da ću krenut pričati kako su na Veneri živjeli mali zeleni, mada ne znam zašto se zovu mali zeleni kad su zapravo mali sivi, ali nebitno. Kako kažu ovdje prema malo prepomenutim studijima, ovakva je situacija bila na Veneri pre 4,2 milijarde godina, sve do prije oko 700 miliona godina. Negde oko tog vremena na Veneri se nešto dogodilo i od tada je planeta nevjerovatno vruća, sa toksičnom atmosferom u kojoj dominiraju ugljen dioksid i dušik. Ovaj atmosferski sastav je veliki dio razloga koji stoje iza izuzetno visokih temperatura i atmosferskog pritiska Venere. Naravno, ne možemo sa sigurnošću reći da je Venera imala neke oblike života samo na temelju ovog novog istraživanja, pošto je Venera teška za istraživanje zbog trenutno visokih temperaturi. No, modeliranje pokazuje da je možda planeta nekada imala život na sebi, temeljen na mogućnosti da je nekada postojala tekuća voda i umjerena atmosfera slična današnjoj Zemlji. Ne znamo tačno šta se desilo na Veneri. U mogućoj verziji događaja, ciklus karbonata silikata nalik onome na Zemlji, gdje se ugljen dioksid prirodno uklanja iz atmosfere apsorbirajući se u stene, prekinut je na Veneri, verovatno razdobljem intenzivnih vulkanskih aktivnosti, pri čemu se magma učvrstila na površini planete, obustavljajući ciklus i sprečavajući ponovno upijanje plina, što pojednostavljeno znači da se previše ugljen dioksida ispustilo u atmosferu i nakon toga se nije moglo vratiti u stene, što bi ubilo sav potencijalni život na planeti. Pošto je Venera nekada imala vodu, trenutno se čini kako su jako dobre šanse da je nekada tamo mogao da se razvije život, međutim potrajat će dok dobijemo odgovore na ta pitanja, pošto Venera je jedan jako težak planet za istraživanje s obzirom na to kolike su temperature tamo, tako da nažalost načekat ćemo se još dok ne dobijemo te odgovore. U svakom slučaju je jako zanimljiva tema, ipak pogledajmo kakve je šanse imao naš drugi susjed. Mogućnost života na Marsu predmet je značajnog zanimanja astrobiologije zbog blizine i sličnosti sa Zemljom. Do danas naravno nisu pronađeni dokazi o prošlom ili sadašnjem životu na Marsu. Mars je posebno zanimljiv za proučavanje podrijetla života zbog njegove sličnosti s ranom Zemljom, pogotovo zato što Mars ima hladnu klimu i nedostaje mu kontinentalno pomicanje, pa je marsovska površina već milionima, ako ne i milijardama godina nepromijenjena. Od svih planeta u našem sunčevom sustavu sem Zemlje, Mars ima najbolje uvjete koji su mogli podržati život. Čak i ako tamo nikada nije postojao, Mars je definitivno imao dobre uslove. Vjeruje se kako se život mogao početi razvijati već prije 4,48 milijardi godina. Za razliku od Venere, Mars je puno lakši za istraživanje, s obzirom da ima tako reći malo nežniju atmosferu, također već i sami znate da je mnogo rovera poslano tamo, a i neke kompanije poput SpaceX-a već planiraju ljudske misije na Mars. Te bi misije naravno pomogle u istraživanju Marsa, pošto ono uvijek je lakše kad su ljudi tamo, a ne da prepuštamo sve roverima. Naravno, čak i ako pronađu znakove nekadašnjeg života na Marsu ili možda trenutnog života na Marsu, mislim da mi to ne bi saznali jako dugo vremena. Mars je pre nekoliko milijardi godina bio isti kao Zemlja, u smislu da su se mijenjali na slične načine i za razliku od trenutne atmosfere, u to doba je možda imao prijatnu atmosferu. Mars je izgubio magnetsko polje, što znači da ništa ne štiti planet ili potencijalne oblike života od zračenja. Mars je također izgubio većinu svoje atmosfere, što je još jedno odstupanje od Zemlje, pošto atmosfera podržava život tako što nam daje kisik i deluje kao pokrivač za planetu. Bez magnetskog polja i atmosfere nema šanse da nešto može živjeti na planetu bez zaštitnog odijela, što potencijalni oblici života sigurno nisu imali. 2018. godine NASAin rover Curiosity pronašao je organsku tvar na Marsu, što bi moglo značiti da su oblici života nekada postojali ili još uvijek postoje na Marsu. Voda i led na Marsu također daju vrijedne tragove koji sugeriraju da je Mars možda bio više gostoljubiviji za život nego što se pre mislilo. 2018. godine Europska svemirska agencija otkrila je malo jezero tekuće vode ispod južne polarne kape Marsa, za koje su izjavili da bi moglo dodatno pridoneti istraživanju o razvoju Marsa. Također, prošle godine je malo prepomenuti Curiosity rover pronašao dokaze u Marsovom Gale krateru da su na površini nekada postojala slana jezera, što bi dodatno moglo podržati mogućnost da je nekada postojao i život na Marsu. Službena izjava NASA za pronalazak vode na Marsu jeste: voda je ključna, jer gotovo svugdje gdje na Zemlji nalazimo vodu, nalazimo i život. Što je i istina, voda uglavnom znači da se na tom mjestu može razviti makar mikroskopski život. Kako bi otkrili više oko života na Marsu, naučnici žele prikupiti uzorke, za što bi im bila potrebna ljudska misija na Mars. Ipak, doći do Marsa mogao bi biti problem ako bi to bila ljudska misija, ali sa razvojem tehnologije to će vjerojatno biti lakše s vremenom. Međutim, otkriće tragova vode u Gale krateru donosi još jednu zagonetku. Ako je marsovska voda bila gostoljubiva za život, zašto još uvijek nismo pronašli uvjerljive dokaze o životu na Marsu? Kao što sam već malo pre rekao, kada bi i nekako pronašli da je nekada na Marsu postojao život, poprilično sam siguran da mi običan svijet uopšte ne bi saznali za to, pošto to bi promijenilo dosta toga, uključujući i sistem u kojem živimo, taj sistem nekim ljudima odgovara i zato ga i ne mijenjaju. A i da ne pominjem da neki ljudi i dalje misle da smo najbitniji u svemiru i da se sve vrti oko nas. Kako kažu neki izvori, osim već priznatog polarnog leda i ekvatorijalnog leda koji se nalazi na Marsu, sveži podaci pokazali su i područja na kojima vodeni led može biti neposredno ispod površine. Iako ćemo se naravno još dosta načekati da bi dobili odgovor na pitanje da li je na Veneri ili Marsu nekada postojao život, mislim da Mars ima relativno bolje uslove, pošto za Mars je već dokazano da je nekada tamo postojala tekuća voda, dok je za Veneru to još uvijek samo teorija. Tako da obe planete su imale relativno dobre uslove, ali da li je život tamo postoji još uvijek, pa ne bi rekao. Hvala što ste gledali ovaj video, ako vam se svideo ostavite like, subscribe, također ukoliko želite možete me zapratiti na mom Instagram profilu na kojem redovno objavljujem neke zanimljivosti. Tako da do idućeg videa, doviđenja.